Blizina Dalmacije, poznati livenski sir, prirodne ljepote, a prije svega sada već svjetski poznati livenski divlji konji. Razlozi su što su smješteni kapaciteti u Livnu u ljetnim mjesecima popunjeni većinom stranim gostima, koji sa Livnom nemaju posebnu vezu, osim onu koju stvore nakon što posjete sve ono što Livno nudi. Broj turista raste i velika je potražnja, a turistički djelatnici trude se da ponuda ostane posebna i jedinstvena. Broj ljudi je nešto veći nego prošle godine, ali isključivo što se mi držimo i dalje one svoje priče što se radi samo privatne ture, tako da ne možemo primati više ljudi, iako je stvarno ove godine, ovim putem se ispričavam svima koje nismo mogli primiti, jer jednostavno nismo mogli odgovoriti na sve termine. Tako da je povećan je broj sigurno turista, što domaći, ali i što strani, definitivno. Neki mjeseci smo imali povećanje i 100% u samom središtu sezone zbog ograničenosti kapaciteta i svega skupa, jer ne želimo ni da naša ponuda koja je sad najviše se bazira na safariju sa divljim konjima da preraste u neki masovni turizam. Dvije najatraktivnije ponude su svakako spuštanje kanuima ili čamcima niz bajkovit ambijent rijeke Sturbe, te foto safari sa posebno atraktivnim divljim konjima. Limenske atrakcije privlače goste iz cijelog svijeta. Ono što je prije bilo da samo dijaspora naša dolazi u Livno, sad je se potpuno promijenilo, imamo turiste stvarno sa svih strana svijeta. Iz 14 različitih zemalja je dolazilo kod nas ovdje na rijeku Sturbu. Najudaljeniji gost što je bio je iz Kolumbije. Za sada su još turističke agencije i privatne osobe nositelji turizma i adresa na koju turisti prvo pokucaju kad se informiraju za posjetu livenskim posebnostima. Uskoro bi to trebala postati Livenska turistička zajednica koja je trenutno u osnivanju. Zajedno sa Tehnološkim parkom Linovitom, turistička zajednica grada Livno, odnosno grad Livno, je u fazi opremanja turističke zajednice koja će se nalaziti na samom centru, odnosno u centru grada Livna. Mi se nadamo tijekom iduće možda proljeća, odnosno zime proljeća, da će se napraviti zapravo i opremanje turističke zajednice gdje će turisti i svi oni koji su potencijalni, znači korisnici turizma, bilo da su uključeni direktno kroz rad svoj, moći predstaviti što zapravo nude i gdje će, kako da kažem, svi gosti koji dođu u Livno moći skupiti više informacija. A gosti neće prestati dolaziti u Livno niti u hladnim mjesecima, bar se tako nadaju turistički djelatnici koji su pripremili posebne ponude za jesen i zimu, od promatranja ptica u Livenskom polju do zimskog safarija sa divljim konjima. Sad nam počinju jesenske migracije i sad će definitivno biti ludnica u Livenskom polju, jer kao što znamo, Livensko polje je najbolja točka za odmaranje ptica koje sele. Tako da nadamo se nekim novim vrstama, nekim novim gostima. Što se tiče birdwatchinga, to ostaje, to je otvoreno i rado ćemo primiti sve koji dođu na promatranje ptica. Nama je drago što smo mi proširili prije svega sezonu do 11. i 12. mjeseca kada uvodimo i nešto novo za zimsku ponudu u Livnu. Broj ljudi koji posjećuju Livnu u ljetnim danima je porastao toliko da je broj zaposlenih u turizmu sve veći, pa se već tako može čuti o radu u turizmu u sezoni. Brojke dakle idu gore, a svi zaposleni u turizmu navode kako je za sada veliki problem, čije bi rješavanje moglo još više omasoviti turizam u Livnu, problem nedovoljnog broja smještenih kapaciteta.